nećemo sad licitirati s mandatima, ali očekujemo uvjerljivu pobjedu i to ne samo u 9. izbornoj jedinici u Hrvatskoj, a ovo su kao što smo vidjeli sa mnom bili nositelji lista i 10. izbornoj jedinici gospodin Bačić, u 9. gospodin Malenica, u 7. moj zamjenik i potpredsjednik vlade, ministar Medved. Prema tome idemo sa izrazito jakim kandidatima, sa ogromnim postignućima za sve krajeve Hrvatske i sa svime što smo učinili u proteklom razdoblju, tako da su naše ambicije vezane za obnavljanje povjerenja hrvatskog naroda i naših birača za još jedan mandat. Datum izbora, imate li datume neke koje preferirate? To se već rekao, nama sasvim sve. Ima jedno pitanje vezano za te datume, s obzirom na datum raspuštanja Sabora, dolazi li sad u obzir ovaj 14.4. o kojem se špekulira? Nama je sve. Kako vi to tumačite? Ili? Kad god bude, nama je sve. Što se tiče prve izborne jedinice, kojeg protukandidata, s kim se zapravo nadate obrasti snage? I to mi je sve. Neće biti gospodin Peđa Grbin s druge strane, nego se spekulira o Arsenu Bauku. Kako to komentirate? Meni je sve. To je moj rodni grad, to su četvrti u kojima sam i rođen, znači na Mercu gdje živim, živim sam u Maksimiru i na Gornjem gradu, prema tome meni je sasvim sve, to je moj zagrad. Imate li neke političke protivnike koje ne bi htjeli vidjeti? Sve. Iz pozicije nekoga ko vodi vladu 8 godina, koji je predan angažmanu, programu i stalno doprinosu za socijalnu koheziju, za gospodarski razvoj, za rast BDP-a, za realizaciju projekata, za ostvarenje strateških ciljeva poput europodručja, poput šengenskog prostora, poput europskog stabilizacijskog mehanizma, poput izgradnje Pelješkog mosta, poput izgradnje LNG terminala na Krku, poput druge cijevi tunela Učka, poput koridora 5C, poput autoceste